Živimo u vremenu velikih promjena. Kao što su preci u ovom vremenu proricali da će svijet prolaziti kroz masovno duhovno buđenje. I u ovo vrijeme pokazalo se da je čovjek zaboravio na višu silu i zaboravili smo koliko smo zaista jadni kao ljudi. A kroz trenutna globalna događanja govorimo o pandemiji, rasnim ratovima i svim prirodnim katastrofama koje se događaju u svijetu, to je stvaranje. Stvoriteljevo stvaranje koje nam pokazuje. Moramo početi poštovati jedni druge kao ljudska bića i moramo poštovati svoju ljudsku obitelj. Ali također moramo naučiti štovati svoju majku zemlju i biti sposobni ostaviti nešto iza svoje djece i djece njihove djece. Ali ono najljepše, duhovna bi vatra bila zapaljena u svakom čovjeku u ovo vrijeme da se okupimo u ljubavi, svjetlosti i jedinstvu. A jedan od naših najvećih autohtonih vođa, Ludi Konj, rekao je: "Vidim vrijeme za 7 generacija u kojem će se 4 rase ljudske obitelji okupiti pod svetim drvetom života u ljubavi, svjetlosti, jedinstvu i ozdravljenju. I mi smo u tom vremenu. Kao četverostrano ljudsko biće, počašćen sam što sam dio ovoga, jednog od najvećih masovnih kolektivnih buđenja koje je čovječanstvo ikada doživjelo." Proročanstvo govori o tome da smo dosegli raskrižje čovječanstva. Došli smo do raskrižja kao ljudska vrsta. Da ako ne shvatimo istinsku svetost i nepovredivost života i ona 4 sveta elementa, zemlju, vjetar, vodu i vatru koja nam daju život svaki dan, ako ih ne naučimo poštovati i poštovati duha i za ta sva 4 sveta elementa, nećemo uspjeti kao ljudska vrsta, kao društvo. I zato su preci prorokovali da će doći vrijeme kada će se okupiti mudre žene i muškarci, dugini ratnici će se podići i preci će se vratiti sa zvijezda. Stvoritelj nas je volio dovoljno da nam podari slobodnu volju. Slobodni smo donositi odluke, ali nismo slobodni od posljedica. Prirodni zakon postoji s razlogom. Ako činite dobre stvari će doći. Ako činite loše stvari, doći će i loše stvari. Dva apsolutna stvoriteljeva zakona bila su: nijedno ljudsko biće nema pravo nauditi drugom čovjeku. I drugo, nijedno ljudsko biće nema pravo igrati sa životom drugog čovjeka. I to je naša uloga kao četverostranih ljudi, kao upravitelja majke zemlje i kao duhovnih ljudi za našeg stvoritelja. Da se svi okupimo i ujedinimo za svoju djecu i djecu njihove djece. I tako, za svoju crvenu braću i sestre ovdje na otoku Turtle u Americi, za moju crvenu braću i sestre u Australiji, na Novom Zelandu, u sjevernim dijelovima Rusije, svi mi imamo univerzalne duhovne vrijednosti i vjerovanja. I to je ono što volim u vezi sa kreativnim društvom i 8 temelja o kojima govorite. Oni zrcale puno onoga što jesmo i u što vjerujemo i kako živimo život kad imamo 8 temelja kreativnog društva. 2019. će započeti. Istina će odjekivati sa vrhova planina. A 2020. godine istina će učiniti 3 stvari. Prvo će vas naljutiti. Onda će vas povrijediti. Istina će vas povrijediti. Ali na kraju dana istina će vas osloboditi. A jedini način da shvatite svoju istinu, da govorite svoju istinu i da hodate svoju istinu je da shvatite da su ljudi, mjesta i stvari koji su im stavljeni na put bili tu da vas uče o vama i da vas uče o životu. Kušnje i nevolje bile su tu da vam pomognu da rastete i da se razvijate kao duhovno biće u kojem je smješteno to ljudsko biće. A blagoslovi koji su vam dani na ovom putu trebaju vas naučiti zahvalnosti.
I sada, kako ulazimo u 2021. godinu, preci su govorili da smo u vremenu velikih promjena. Ali prije nego što se ova velika promjena očituje, svijet će pasti na koljena. Jer kad padne na koljena, dogodit će se dvije stvari. Sjetit će se da su zaboravili silu od ozgo. A tada će također shvatiti koliko su zaista bili jadni kao ljudi. Jer oni djeluju s pozicije ega, umjesto iz ljubavi i hodanja sa duhom. A ovo će vrijeme naučiti čovjeka da smo zaboravili na duhovnu stranu života.